I Bog stvori čovjeka, šesti dan, na sliku i priliku svoju ga stvori. Tako otprilike piše u Bibliji o postanku čovjeka. Ne bi ulazio u detalje o točnosti raznih svetih spisa koje govore o postanku čovjeka, nego ću ovaj put dogmatski prihvatiti činjenicu da jednostavno postojimo. Dakle, kada se rodimo, rodimo se goli, bez ikakve zaštite. Ako uzmemo hipotetski zdravo za gotovo, dogmu o Bogu kao nepogrešivom i svemogućem biću, ne možemo se oteti dojmu da nešto ne štima. Bog dakle ne radi greške i to bi sada mogao dokazati. Sjeverni medvjed živi na izuzetno hladnim područjima gdje se temperatura često spušta ispod minus 50 ili čak više od toga. Medvjed je rođen sa krznom i metabolizmom da može izdržati surove uvjete ledenih prostranstava jer bez toga ne bi mogao preživjeti. Logično, zar ne? U suprotnim uvjetima, na primjer tropskoj klimi, ne bi mogao preživjeti jer je ta temperatura puno viša od temperature u kojoj živi. Čovjek je pak rođen bez krzna. Može opstati bez odjeće, samo u tropskoj klimi. Sjetite se domorodačkih plemena koji nikada ne nose odjeću jer im nije niti potrebna. Stvorene su da žive savršeno, prilagođene za taj prostor. Podsjetimo se, Bog je nepogrešiv. Da bi priča imala smisla, moram opet napomenuti biblijske izvore koji govore o tome kako su Adam i Eva živjeli u raju, pazite sad ovu, bez odjeće i nisu spoznavali sram. Dakle, ako gledamo iz naše perspektive, morali su živjeti u toplim krajevima, jer znate da u hladnijem području to zasigurno ne bi mogli. E sada idemo analizirati čovjeka i njegovo okruženje, te njegovo preživljavanje u tom okruženju. Dakle, hrana koja je dostupna u tropskoj klimi su banane, kivi, ananas, naranđe, mango i slično za nas egzotično voće, ali i povrće. Kada bi jeli ono što nam je biblijski Bog stvorio i živjeli u područjima koja je bilo prvobitno namijenjeno za život, mislim da ne bi bili toliko bolesni i da bi duže živjeli, ali imali bi aktivno uključene moći za koje sada smatramo da su u domeni parapsihologije, a nisu. Vidite zašto je čovjek, kao i životinja, stvoren da bude bez odjeće. Evo primjera. Kada po ljeti nosite obuću i odjeću, sigurno ste se koji put preznojili i imali neugodne mirise po tijelu, a ponekad vam se koža iritirala ili ste dobili neku gljivičnu infekciju. A zašto? Pa zato jer tijelo se bori protiv uljeza na sebi. Idemo dalje. Koža mora disati. Preko kože osjetimo, primamo sunce i sve benefite koje ono daje. Primamo i vlagu, ali i izlučujemo znoj, a on je istog sastava, kao i naša mokraća, dakle, moramo biti bez odjeće. Sa kožom osjetimo dodire, temperaturu, vlažnost zraka, vjetar, osjetimo i prisutnost raznih bića oko nas. Mi smo jednostavno primarno stvoreni za jedan određeni prostor. Kada su astronauti išli na mjesec, morali su obući svemirsko odijelo, jer nismo stvoreni za život na mjesecu, zar ne? Kada na našoj planeti zahladni, mi stavljamo kape i razna pokrivala za uši i onda imamo smanjeni sluh. Opet se vraćam na dogmu o Božjoj nepogrešivosti. Stvoreni smo, ama baš sa svim potrebnim, ali samo za određeno mjesto življenja i samo tada možemo postići maksimum sa ovim tijelom. A tijelo izgleda zaštićeno, kao rekao bi, svojevrstan patent. Sada dolazimo na bit priče. Sigurno ste primijetili kako se neke žive vrste mogu pariti između različitih vrsta, a neke ne. Ne možemo ni mi.
Čuli ste da se mogu upariti konji magarac i potomak je mazga. Mazga se dalje ne može razmnožavati, ali zašto? Psi, svi vrsta, mogu se miješati, ali i dalje se razmnožavati. Zašto? Mačke isto, ali ne i velike grabežljivice. Nećete vidjeti lava i pantera ili tigra i lava. Nećete također vidjeti ni krokodila i aligatora da se miješaju. Zmije isto, ptice također. Zamislite da se križaju vrabac i lastavica. To su samo neki od primjera. Idemo prema nama i nama srodnim bićima. Čipanza. Čipanza ima 98% DNK sličnosti sa ljudskom vrstom, pa ipak mi se u povijesti nismo miješali, zar ne? Gorile i orangutani također se ne miješaju, dok evo psi se mogu miješati, ali zašto? Psi su predatori, majmuni ne. Konji su korisni za rad, a psi za našu zaštitu. Mačke pak koriste za lov na glodavce koji nam nanose štetu. Vidite, netko je umjetno intervenirao u životinjskom svijetu, ali ne samo u životinjskom. Istraživanja ljudskih ostataka iz vremena, ali i mjesta takozvane svete zemlje u razdoblju od prije 5500 godina i današnjeg doba ukazuju na promjenu ljudskog DNK materijala za čak 12%, a DNK koji je izmijenjen, pazite sada, nije ljudski niti sa naše planete. DNK je izvanzemaljski. Naravno, postoje istraživanja diljem naše planete i rezultati su zapanjujući. Denisovski čovjek. Znanstvenici su 2010. godine u špilji Denisova u Altaji na Sibiru pronašli kosti ljudskog bića i to žene koja je živjela prije 41.000 godina. To područje je bilo nastanjeno i sa neandertalcima, ali ta žena ima sasvim drugačiji DNK i od današnjih ljudi, ali i neandertalaca. Denisovci su ostavili trag na DNK Maležana, Indijaca, ali i Aboriđina i to oko 3-5%. Zanimljivo je da lokalni neandertalci imaju čak 17% DNK Denisovaca. Ali tu nije kraj. U njima su našli i tragove još nama nepoznate humanoidne vrste. Čudno, zar ne? A ipak možda i ne, samo je pitanje da li vjerujete u izvanzemaljce ili mislite da Bog postoji iako ga ne vidite, jer ako vjerujete u Boga, a ne vidite ga, zašto ne vjerujete u izvanzemaljce, a i njih ne vidite? U čemu je razlika? Zar ne stoji u Bibliji, citiram, vjerujem u jednog Boga, svemogućega, stvoritelja svega vidljivog i nevidljivoga? Jasnije, čuli ste za demonska opsjednuća i egzorcizam. Nevidljivo, zar ne? Izvanzemaljci su nevidljivi, ali izgleda ostavili su tragove. Najpoznatiji su i Gigi i Anunnaki, jer postoje glinene pločice iz Sumera, ali i brojni petroglifi. Čuli ste za pleme Dogon iz Afrike koje usmenom predajom priča o posjetiocima iz sazvijeđa Sirius, a zovu se Nomo. Dakle, Nomo narod je prenio znanje ondašnjim ljudima o nama samima i o našoj prošlosti, ali i ono važno, a to je da nas prate i paze i utiču na nas, za što eto postoje i dokazi u našem DNK. Za ovaj put toliko. Nismo sami, ni na planeti, ali niti u svemiru. Imajte to na umu. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav.